zakona o odlikovanjima i priznanjima Republike Hrvatske, predsjednik Republike Hrvatske donio je odluku o dodjeli odlikovanja redom Nikole Šubića Zrinskog za iskazano junaštvo njezinih pripadnika u Domovinskom ratu. Odlikuje se 103. brigada Hrvatskog vijeća obrane Derventa. Obitelji palih hrvatskih vitezova, nestalih u vihoru i magli rata, visoki gosti, braće, sestre, Hrvatice i Hrvati. Tako ne oslovljavam ljude u Hrvatskoj, nego samo tamo gdje Hrvati žive izvan Hrvatske. 3 godine je prošlo od kad sam prisegnuo Hrvatskoj državi, hrvatskom narodu i ovaj prvi put da dolazim u ove krajeve. Bio sam dosta u Bosni i Hercegovini, ali uvijek u Hercegovini i u Srednjoj Bosni. I sada ovdje prvi puta govorim ljudima koji će za nekoliko sati ili predvođe odavde otići i ovdje ne žive. Neobičan osjećaj, ali opet lijep. Odlikovao sam 103. brigadu HVO-a zato jer to zaslužuje, zato jer je za to bilo vrijeme davno i zato jer je njihov doprinos nezaboravan, velik. Teško ga opisati riječima, poginulo je 650 ljudi, poginulo je preko 100 vaših suboraca muslimanske vjeroispovijesti, muslimana, danas bi se zvali Bošnjaci. Čini mi se da, i to sa žaljenjem i pomalo tugom konstatiram, ne drže previše do toga, to je velika žrtva. Ona je data za obranu doma i države Bosne i Hercegovine, čiju himnu smo ovdje sada slušali, sa jednakim respektom kao i našu Hrvatsku. To treba naglasiti. Dakle, mi znamo šta je naše, tuđim za tuđim ne posežemo, ali znamo šta treba braniti. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je prošao svakako nakon rata i tokom rata. Daytonski sporazum je neke smirio, a neke je duboko razočarao kao vas. Ali drugčije nije išlo. I mislim da je bitno radi hrvatske sloge općenito da neke stvari podvučemo i da ih zaključimo ako je to moguće. U Hrvatskoj, u hrvatskim kuloarima, kavanama, birtijama, političkoj čaršiji, zagrebačkom korzu, kad se spomene Posavina, onda će većina ljudi, naročito oni koji s tim veze nemaju, reći to je bila izdaja. To je prodano, to se moglo braniti. Ja, kao danas predsjednik, a sutra nešto drugo ili ništa, ili zavijem u ništavilo, što nas jednog dana sve čeka, dok nas ne zaborave, ja mogu reći da to ne vidim uopće tako. Čudo je da se Posavina i Derventa branila nekoliko mjeseci. Čudo. Sa tako malim naoružanjem, sa tako malim sredstvima, tek priznata država koja je preuzela ogroman rizik da ovdje bude prisutna, jer ovdje su se borili ljudi iz Hrvatske. To nije bila jednostavna odluka i bila je politički vrlo problematična i Hrvatska je tu dosta izložila sebe, odnosno ljudi koji su je vodili, Tuđman i njegovi suradnici. I na to je trebalo dati priznanje. Netko može biti član stranke, netko može biti glasač, ja nisam bio, ali to su bile ispravne i nužne i jedine moguće odluke. Tadašnji neprijatelj, protivnik, u svakom ratu je netko neprijatelj, tada su to bili Beograd, prije svega Beograd i bosanski Srbi, su bili puno jači. Od jačega, neusporedivo bolje naoružanoga, nije sramota izgubiti. I zato ovo nije bila izdaja, nego herojska borba jednog malog broja ljudi, opet gledajući cjelinu malog broja ljudi koji je dao sebe, izložio se, u velikoj mjeri poginuo, bio ranjen i onda kad se više nije moglo. I kad je čudo da se branilo koliko se branilo, otišao u Hrvatsku. Danas se ovdje okupljate i nakon današnjeg dana ovdje će ponovno nastupiti jedna tiha tuga, praznina i jedan privid, a privid nije laž. Privid je važan u ljudskom duhovnom životu. Privid prisutnosti koji čuvaju duhovne pastiri, katolički svećenici ovog naroda ovdje kojeg u stvari nema.
Dejtonski sporazum je i dalje važan, bez obzira na Posavinu i Deretu. On čuva i jamči ekvilibri, ravnotežu u Bosni i Hercegovini i status Hrvata. Na prvom mjestu je predsjednik samo Hrvatske države, koja je država hrvatskog naroda, Srba i Bošnjaka. I kogod ga dira, i kogod se zanosi i zabavlja ideom da nešto majstoriše oko njega, nije na našoj strani. I suprotstavit ćemo se. Ne silom, jer za to više vremena i okolnosti nema, ali jasnim stavom i drskim odgovorom. Kad se samo to preostaje. Čestitam još jednom i izražavam najdublju zahvalnost Titanima, na čijim ramenima svi mi u stvari stojimo. Da nije bilo njih, danas ne bismo imali o čemu pričati. Ili domovini vjerni. Ja ću danas kada bude obilježavanje zločina koji su radili u Titanima HBO. Mislim da li Titane porovi su evo tu 100 metara dalje ima tablo, možete pogledati. Na bivšem domu vojske, sadašnjem centru za kulturu. Gdje su zabavljeni Srbi ubijeni. Hoćete i doći? Evo,